Cijenjeni gledatelji KBF TV-a, srdačno vas pozdravljamo sa Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Đakovu, gdje se danas organizira znanstveni skup na temu enciklike Pape Franje Fratelli Tutti. Ovdje je sa mnom prisutan doktor znanosti profesor Ivan Šarčević, kojega upravo srdačno pozdravljam. Profesore Šarčević, dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan i vama, bolje našao. Evo, profesore Šarčeviću, vi ste nas na početku ovoga znanstvenog rada, nakon dekanovog uvodnog pozdrava, uveli u vode ovoga znanstvenog skupa vezanog za encikliku Pape Franje Fratelli Tutti. I možete li nam onako sažeto reći one bitne točke, s obzirom na to da ste ukazali na one najbitnije sastavnice papine enciklike od početka pa do kraja? Ova njegova treća enciklika Fratelli Tutti je socijalna enciklika koja, možemo tako nazvati, je kompendij po sadržaju, ne toliko sistematski, nego kompendij po sadržaju njegovog naučavanja od kako je 2013. izabran za papu. Ono što se meni čini, stavio jesam naslov naglasci enciklike Fratelli Tutti, nekoliko točaka koji mi se čini da te teme su prisutne kroz čitavu encikliku. Ponajprije pitanje neporecivog ili neotuđivog ljudskog dostojanstva, što je u temelju socijalnu nauku crkve i što je ušlo u sve ustave evropske, recimo i svjetske ustave demokratskih zemalja. Bilo i kad se ne govori odakle to podrijetlo ljudskog dostojanstva, da li iz naravi, da li od Boga. Dakle, ljudsko dostojanstvo kao temelj svega. Dakle, svaki čovjek je biće kojega se treba poštivati. Zanimljivo je da unutar govora o ljudskom dostojanstvu Papa polazi od evanđelski, rekli bismo tako, od onih koji su u svome dostojanstvu ugroženi. Dakle, to su siromašni, nevoljni, jer uzima i usporedbu o milosrdnom Samarijancu, zatim migranti. Tako da je važno da on ima taj pristup pitanja dostojanstva od onih koji su u svome dostojanstvu potlačeni ili čije je dostojanstvo dovedeno u pitanje u modernom svijetu. Druga velika tema je pitanje bratstva, što on stavio u podnaslov, to je sveopće bratstvo i socijalno prijateljstvo. To bratstvo, on sam kaže da mu je nadahnuće Franjo Asiški. Kod Franja Asiškog, naravno, to je bio svetac koji nije lebdio samo u zraku, kako se često misli, nego bio vrlo ozbiljan svetac, čiji je zagovaranje sveopćega bratstva on temeljio na Isusovoj učeničkoj zajednici i model bratstva preuzeo iz familijarnog odnosa bratstva, brata ili sestre. Mi brata i sestru nikada ne možemo zanijekati. Dakle, kako god se neko od naše braće ili mi ponašali unutar obitelji, bratstvo se ne može zanijekati. To uzima i ovaj današnji papa, želeći da čitav svijet postane sveopće bratstvo, što je u tom bratstvu je također važno da on uzima nadahnuće iz onoga dokumenta koji je 2019. u veljači potpisao sa velikim imamom Al-Azara Tajbom oko deklaracije o ljudskome bratstvu. To nije samo s muslimanima, nego uopće sa svim ljudima svijeta. Budući da mi živimo jedan svijet koji nije samo u smislu ekonomskom da se globalizira i uformira, nego mi smo jedni drugima tehnološki sve bliži, ali trebamo postati bliži kao ljudi, kao braća, kao odgovorni jedni za drugi. Uz to bi dodao odmah temu socijalno prijateljstvo. Mi znamo da se u moralnom smislu razlikuje dobro i zlo, da se u estetici, recimo u umjetnosti razlikuje lijepo i ružno. U politici, evo to je sada, u politici se redovito politika vodi kako pobijediti neprijatelja, protivnika. Prijatelj, neprijatelj, to je taj temeljni odnos politike. Papa zagovara da treba stvarati prijateljstvo među ljudima. Vidite, to je ta, za razliku od Karla Schmidta, jednog teoretičara političke teologije za vrijeme nacizma, znači Papa zagovara jedno socijalno prijateljstvo svih ljudi. Daljna tema je recimo privatno vlasništvo, koje nije samo izvorno pravo, nego sekundarno pravo, da i privatno vlasništvo treba podlijegati zajedničkim dobru ili općem dobru. Zatim tu je tema dijaloga među religijama, koje je jako važno, 8. malo poglavlje, o kojem je govorio profesor Kovač, naravno. Tu je važno da
ne bude nasilja i da se u dijalog ulazi bez nekakvih namještaljki, ovo diplomatski, umjetno, bez mešetarenja, kako on kaže, nego kao stvarni posrednici mira kojima će biti stalo kako će što učiniti. Jedan još važni moment, i mislim da je to također jako važno, budući da on dolazi iz Argentine, može se pomisliti kada on govori o sveopćem bratstvu da on zagovara nekakav apstraktni kozmopolitizam, nekakvu nejasno bratstvo. Ne, on u našoj civilizaciji individualizma, pogotovo pogođenosti koronavirusom, kada vidimo da nam drugi postaje opasnost, govoreći o milosrdnom Samarijancu kao modelu milosrđa nasuprot i religioznih ljudi, čija religioznost po sebi ne znači da su mili Bogu, svećenika Levita. On govori o ljubavi prema lokalnom, prema svomu, prema vlastitom identitetu. Samo iz vlastitog identiteta može se ući u dijalog i ljubiti druge. Zato on i govori o teologiji naroda. Ali narod ne promatra, kako mi to često promatramo, kao etničku i kao političku kategoriju etnosa i demosa, nego u onom našem starom poimanju puka, gdje je narod, Božji narod, gdje svaki čovjek kao pripadnik toga naroda ponajprije odgovara Bogu za svoja djela. Dakle, ovo je jedna vrlo, ova se enciklika toliko ne bavi crkvom, ali on kaže, ja svojim kršćanskim uvjerenjem pozivam sve ljude, ovo je apel svim ljudima svijeta, bili kršćani, bili nekršćani, bili vjernici ili nevjernici. Dakle, ovo je jedna dosta složena, bogata enciklika, socijalna enciklika crkve koja inzistira evo na nekim ovim točkama. Profesore Šačeviću, dok ste iznosili ove bitne sastavnice enciklike Pape Franje Fratelli Tutti, meni je osobno upečatljiva ostala vaša izjava da upravo sukobima između moćnih skupina prema ovoj manje brojnoj i slabijoj, upravo među tom malobrojnom skupinom dolazi do dehumanizacije, do narušavanja dostojanstva i bilo kakvoga prava na život, na odnos sa drugim ljudima, ali i na sam rad. Pa mene zanima vaše mišljenje, da li od strane ovih moćnih koji napadaju slabije i koji ih degradiraju i smatraju ih manje vrijednima, da li među tim moćnicima zapravo isto dolazi do jedne dehumanizacije i do jednog narušavanja njihovog dostojanstva, jer taj agresivni čin napada na slabijeg nije u ljudskoj naravi? Sad, to je veliko pitanje, ovo što ste vi zadnje rekli. Ne znam, vi imate tu pravo, ja tu ne znam točno da li je u ljudskoj naravi bratouubojstvo i nasilje ili je čovjeku prirodno dobrota. To je negdje u istraživanju mome. Ja mislim da je čovjeku prirodno nekako da se boji, da proizvodi nasilje, a da ako će sebe učiniti čovjekom, da se on mora humanizirati, da on mora izaći iz toga svoga straha, da mora izaći iz te svoje želje da dominira drugima. Ovo što ste spomenuli, ja to smatram da je pitanje dostojanstva. Kad se želi drugoga čovjeka uništiti, onda se njega najprije dehumanizira. U obitelji, kad se vrši nasilje, onda se smatra da drugi nije važan uopće. Kad ratovi počinju, da se ubije drugoga, onda se njega dehumanizira. Onda kaže, pa on i tako nije vrijedan. A što se tiče ovoga, Papa pravi dosta ovih razlika. Bogate nacije, siromašne nacije. Ali i unutar pojedinoga naroda, bogate regije, znamo i ovdje, bogate regije, siromašne regije. Onda te siromašne regije, one su teret bogatim regijama, onda kaže mi ne možemo dovoljno izgraditi se jer nam oni smetaju. Vidite kako i unutar pojedinoga naroda, skupine naroda bivaju žrtvovane recimo zbog nečega privatnog interesa ili zbog države. Čitave skupine naroda budu žrtvovane zbog pojedinih interesa. Dakle, jako je važno ovo što ste vidjeli, to Papa govori o ovome, to je govorio jedan veliki teolog čikaški koji je radio na pomirenju, recimo u Čile, u Južnoj Africi, Robert Schreiter. Kad čovjeka želiš uništiti, dehumaniziraj ga, prvo ga učini da nije čovjekom, onda tebi kao da je dopušteno da možeš raditi šta god hoćeš. Znači,
Ja mislim da ova enciklika traži apsolutno poštivanje svakoga čovjeka. U obitelji, dijete malo, starac, muž, žena. Čim se mi ponašamo prema drugome čovjeku, kad se ponašamo agresivno, to je znak da mi drugog čovjeka nedovoljno smatramo istinskim čovjekom, ili što mi u vjeri rekli, istinskom slikom Božjom ili iz evanđelja, da na njegovom licu, kako je to teška istina za nas, da na njegovom licu otkrivamo lice Isusa. To je teška istina. Profesore Šačeviću, ja vam se zahvaljujem na ovoj iscrpnoj današnjoj temi. Dragi gledatelji, ovo je bio doktor znanosti, profesor Ivan Šačević. Hvala vam na pozornosti. Sa mnom je ovdje prisutna naša docentica, doktorica znanosti, profesorica sestra Silvana Fužinato, koja ujedno i predaje ovdje na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Đakovu. Profesorice Fužinato, lijep pozdrav i dobro nam došli. Hvala lijepo. Hvala lijep pozdrav vama i svim gledateljima KBF TV-a. Vaša tema je također bila za mene osobno specifična i moram priznati kada sam slušao vašu temu, prvo što mi je palo na pamet je sjećanje iz osnovne škole gdje gledam Abrahamovo rodoslovno stablo. I zanimljivo, u blizini Abrahamo prvo što mi padne na pamet u sjećanju je Hagara, nasuprot Sare. Opet Ezav, s druge strane Jakov. I nekako primjećujem da mi se više urezuju u sjećanje likovi koji su više na onoj pasivnijoj strani, koji više trpe. Jesam li u pravu? Pa, to ovisi o čitateljevom pristupu, jer svi se mi čitajući ta biblijska izvješća poistovjećujemo s jednim ili s drugim likom, a zapravo svi smo mi jedno i drugo. Ako ćemo promatrati odnos Kaina i Abela, svi smo mi ponekad u životu i Kain, dakle ljubomorni smo na svoga brata ili subrata, svi smo mi i Abel, dakle u očima svoga brata netko tko mu oduzima ili smatra da mu oduzima nešto što mu pripada. Ovisi samo u kojoj se životnoj situaciji nalazimo, ali ti biblijski likovi jesu tu da bismo se mi kao čitatelji danas mogli s njima poistovjetiti. Istina je, svi mi nekako se lakše poistovjećujemo s ovim drugim likovima koji više pate, koji trpe, koji su pasivni, jer i sami možda češće u životu doživljavamo jednu takvu nepravdu, ali ako želimo biti iskreni prema sebi, onda moramo reći da smo nekad i Sara, da smo nekad i Jakov, da smo ponekad i Kain. Kada pogledamo ovo naše današnje vrijeme, znači 21. stoljeće, nerijetko smo svjedoci da se u kontekstu bratstva, sestrinstva u krvnom srodstvu ili u kontekstu redovničkog života, svećeničkog života, suočavamo sa činjenicom da ta jedna vrsta zavisti koja kasnije eskalira u netrpeljivost i dan danas nerijetko stupi na vidjelo. Na primjer, i u laičkom društvu, kada netko svojim vlastitim trudom, napretkom, svojim sposobnostima koje su između ostalog mu darovane od Boga, napreduje, nešto postigne u životu, postane primjer drugima, zbog čega od strane druge skupine, između ostalog one koje ga najbolje pozna od djetinjstva i kroz godine odrastanja, postoji ta vrsta namjere da se tu osobu potkopa. A nerijetko su to ljudi koji imaju sve, možda i više od njega. Pa možete li na temelju toga, kada se osvrnete na vašu današnju temu, iznijeti poruku i nama studentima, teolozima, nama budućim svećenicima, a i općenito katoličkom društvu u kojem se nalazimo? Mislim da nema osobe koja u životu nije doživjela zavist od strane druge osobe. S tim da ovdje je potrebno razlikovati zavist i ljubomoru. Zavist koja se veže uz neki predmet, uz neki objekt, dok ljubomora je više vezana uz odnos. Dakle, dvije osobe ulaze u odnos gdje je jedna od njih ljubomorna na recimo neku treću osobu. Zavist je jedan od 7 glavnih grijeha. Rekla bih da je zavist nešto što vidjeli smo i prema ovim biblijskim izvješćima je pomalo upisano u našu narav. Svi smo mi od djetinjstva pomalo ljubomorni i zavidni na svoju braću i sestre. Ali to je moja poruka i za vas studente i za sve one koji će nas gledati i slušati, jest da mi naučimo kako mi ovladati s tim osjećajima zavisti i ljubomore koji
će nam se prije ili kasnije, prije nego kasnije u životu pojaviti i koje ćemo i sami osjetiti na svojoj koži, jer će nas drugi iz te ljubomore ili zavisti željeti pa i uništiti na neki način. To je ta zvijer koja vriba pred vratima našega srca, ali mi možemo njome dominirati. Na koji način? To je prvo da čovjek si prizna da osjeća zavist, da je ljubomoran i da on nauči dominirati s tim svojim osjećajem, kako ne bi došlo do onih teških posljedica. Netko će govoriti i o pozitivnim zavistima i ljubomorama, dakle, koje te potiču da činiš, da budeš bolji. Dakle, rekla bih da zavist kao osjećaj koji se javlja nije već u sebi ili po sebi grijeh, jer se on javlja po našoj naravi, ali grijeh postaje onda kada ga mi pretvorimo u djelo. Evo, ne znam jesam odgovorila. Naravno da jeste. Moj zaključak je da zapravo svatko ima pravo u bilo koje doba života, ako spozna da je pronašao Boga i onaj ispravan put koji je možda do tada bio neispravan, krenuti iznova, a u bližnjima imati samo potporu, ohrabrenje da ide naprijed. Pa mi ne možemo živjeti jedni bez drugih i znamo kako nam je ovdje na fakultetu teško bez ovih naših međuljudskih odnosa i bez te bliskosti i blizine. Dakle, bića smo odnosa, bića smo relacije koja nužno dovode do sukoba, do suparništva, do rivalstva, ali to je ono o čemu sam govorila, izazov koji mi možemo i pozvani smo nadvladati, živeći u istini o sebi, prihvaćajući svoje ljudske ograničenosti, poštivajući tu distancu, jednostavno gledati u bratu koji nam je darovan jednog sugovornika, dar i suputnika, a ne suparnika. Jer doista, i u to sam osobno uvjerena, živjeti za druge i živjeti s drugima je jedino što daje smisao našem životu. Evo, na kraju vjerujem da ćete zajedno sa mnom potvrditi ovo poslovicom da ne činimo drugima ono što ne želimo da drugi čine nama. Apsolutno. To je zlatno pravilo koje vrijedi, dakle, za sva vremena i za sve, i da možda još ona druga poslovica koja kaže da se braćom ne rađamo nego da braćom postajemo, pa evo ja vas sve pozivam da se zajedno upustimo u tu avanturu ljubavi i da sanjamo o tom sveopćem bratstvu koje nipošto nije utopija. Profesorice Fužinato, ja vam se od srca zahvaljujem na vašoj nazočnosti i na izdvojenosti, na vremenu kojeg ste dali na ovome znanstvenom skupu. Dragi gledatelji, moj sljedeći gost je ovdje prisutan, docent, doktor znanosti, profesor Tomislav Kovač. Profesore Kovač, srdačan pozdrav, dobro nam došli. Hvala lijepa i jako mi je drago biti u Đakovu. Ovako, vaša tema na ovome znanstvenom radu koji je pokriven temom enciklike Pape Franje Fratelli Tutti bila je, dakle, religije u službi društva, stvarnost ili utopija. I kada ovako realno se osvrnemo na svjetske religije koje postoje od politeističkih do monoteističkih, obilježja koja i sami kršćani dijele s njima je vjera u božansko, borba između dobra i zla, težnja tome da se dobro uzdigne iznad zla i opet u međuljudskim odnosima da prevladava solidarnost, mir, ljubav prema bližnjemu. I na koji način, kada se osvrnete na ovu vašu temu koju ste nam danas iscrpno, moram priznati, izložili, kako prenijeti studentima poruku da je svaka religija u službi bratstva stvarnost, a ne utopija? Hvala vam na pitanju. Mene je zaintrigiralo da jedna enciklika prvi put posvećuje jedno poglavlje religijama. A da opet nijednu religiju ne spominje u tom poglavlju, ni u enciklici. Dakle, s jedne strane želi se, kao i cijela enciklika, pozvati sve ljude, ovdje sve vjernike, pa prema tome i sve religije, i pojedinačno vjernike, ali i institucije, odnosno poglavare tih religija, da zajedno djeluju za ustvaranju jednog čovječnijega svijeta, a bratstvo je paradigma, primjer naše čovječnosti ovdje na temelju i evanđelja i papinoga nauka ili poticaja.
Dakle, enciklika i ovo poglavlje se obraća svim ljudima i svim religijama i ne spominje se nijedna religija ponaosob. S tim da Papa Franjo vrlo jasno ističe više puta u enciklici da polazište njegovo i enciklike je kršćansko i da naše bratstvo ili bratstvo među ljudima je utemeljeno na vjeru u Boga koji je otac svih ljudi, pa makar to drugi ne vjerovali ili ne priznali, jer postoji neke religije koji ne vjeruju prvo u Boga, primjerice budizam ne vjeruju u Boga, ili vjeruju u bogove kao što su hinduizam, ili vjeruju u neke apstraktne kozmičko-duhovne sile kao što su taoizam, konfucijanizam djelomično, ili židovstvo koji ne vjeruje u presveto trojstvo, ili Allah u islamu koji nije ni otac, nije ni majka, nego je samo Bog, ako mogu reći, samo u navodnicima. Dakle, na što se temelji naš religijski govor o braći u svijetu, o sveopćem bratstvu, kada se pozivamo kao Papa Franjo i kao deklaracija Nostra Aetate da imamo zajedničkoga Boga koji je otac svih ljudi, kada druge religije ne priznaju Boga kao oca. Evo, o tome sam malo razmišljao. To mi je, čini mi se, jedan epistemološki problem u smislu da, kako govorite o sveopćem bratstvu, ako nemamo isto polazište. No, s druge strane, Papa Franjo ističe da naše pravo polazište je ta transcendentna stvarnost koja utemeljuje našu egzistenciju i to je Bog. Papa Franjo u enciklici ne razrađuje poimanja Boga, ali polazi iz perspektive ako doista postoji Bog koji je stvorio sve ljude, taj Bog je svima zajednički. On je stvorio ljude iz dobrohotnosti. Biblija dapače nam kaže da je čovjek stvoren na sliku Božju. Prema tome da je čovjek stvoren u nekoj namjeri, da je Bog prisan čovjeku i to svakom čovjeku i da svaki čovjek ima ovdje jednu važnost pred Bogom. I na to nas podsjeća Papa Franjo, da se prisjetimo da svaki čovjek ima vrijednost pred Bogom i prema tome trebao imati vrijednost prema drugim ljudima, u svakom društvu, u svakom narodu i tako dalje. Dakle, da li je to utopija? Ja bih rekao da nije, zato što ima dovoljno i antropoloških, i filozofskih, i teoloških uporišta da možemo tako govoriti o sveopćem bratstvu, iako ta uporišta treba otkrivati ili još otkrivati. S druge strane, je li to stvarnost? Jesu li religije doista u službi bratstva u svijetu? Treba priznati da baš i nisu. Jer religije i vjernici su često puta čimbenici sukoba i podjela. Ne uvijek, ali često. Htio sam postaviti pitanje također da li možemo onda govoriti o idealu. Ja također ne bih govorio o idealu jer ideal ostaje apstraktan, nešto neostvarivo. Nego govorio bih o zadatku ili o obvezi na koju nas poziva Papa Franjo. I ta obveza ili taj zadatak proizlazi iz imperativa ili zahtjeva naše vjere. Vjera u suštini uključuje naš odnos prema drugome. I bratstvo je upravo jedna konkretizacija našega odnosa prema drugome, osobito u jednom svijetu koji sve više ističe koristoljubljivost i individualizam u međuljudskim odnosima. Dakle, nije utopija, nije potpuno stvarnost, više od ideala, to je, rekao bih, jedan zadatak, jedan izazov. Ja vam se zahvaljujem i s obzirom na to da je glavni zaključak ove teme da je zajednički Bog ta spona koja je između čovjeka i čovjeka koja zapravo povezuje cijelo čovječanstvo. Evo za kraj, molio bih vas da iz vaše perspektive iznesete onaj savjet kao početnu stepenicu kako da se današnje društvo, pogotovo mladi, liše te barijere rezerviranosti prema drugim religijama i da se krene bolje na tome zadatku istraživati. Pa, mi bismo kao kršćani trebali biti svjetlo svijeta, sol zemlje, mi bismo trebali
evo biti živo evanđelje među ljudima, evanđelje koje nam daje Krist je zapravo on sam, on je živo evanđelje, on je radosna vijest koji nam pokazuje u svome tijelu i u svojoj muci, smrti i uskrsnuću da je Bog uvijek s nama. Prema tome, ako je Bog uvijek s nama, nema straha od drugih i od ničega. I ako je neko pozvan širiti svjetlo u ovome svijetu i ljubav među ljudima, to su upravo kršćani. Ako doista ozbiljno shvatimo svoju vjeru i živimo iz te prisnosti s Bogom u Kristu, nema zapreke u našim odnosima prema drugim ljudima. U što oni vjeruju? Da li se naš pogled na svijet ili na neke vrijednosti razlikuje? Moraju li oni doista biti članovi crkve? Moraju li biti doista kršteni? Papa Franjo ne dotiče te teme. Na kraju krajeva crkva uvijek spaja dijalog i navještaj. Ali dijalog ne znači razuvjeriti drugoga, nego susresti drugoga. A isto tako navještaj je uvijek ponuda evanđelja, to nije prisila. Ovdje je ključno uvijek poštivati ljudsku slobodu, jer se na ljudskoj slobodi temelji ljudsko dostojanstvo. I ako neko poštuje ljudsku slobodu, to je Bog. Svo tajstvo grijeha u Bibliji se kreće oko jedne zloporabe slobode. Prema tome, nije na nama da se plašimo drugih, nego da ono što smo dobili od Boga po Kristu, da to svjedočimo drugim ljudima. Dijalog uključuje susret s drugima, ali susret koji uključuje svjedočanstvo svoje vjere. Što će Bog učiniti od tog susreta? Evo, to je dio Božjega plana, nije našega. Naše je da svjedočimo i da stvaramo spone susreta koje mogu izrasti u sjeme ljubavi. Ništa drugo. Dakle, nema straha, nego smo pozvani, Papa Frano jako to lijepo ističe, upravo naša vjera u Boga koji je uspostavio odnos u Kristu s nama, nas potiče da razmišljamo o našem zadatku uspostavljanja odnosa sa drugim ljudima. Zato što je Bog susret s nama, mi smo pozvani izaći u susret s drugima. To je na neki način, smisao i bogatstvo kršćanske vjere. Nema straha, moramo naprosto vjerovati i ići tim smjerom. Profesore Kovač, ja vam se zahvaljujem na ovome iscrpnom razgovoru